Kapetane, sve čestitke tebi i tvojim dečkima. Ogroman posao smo napravili. Je, mislim da je jedna super, jedna velika utakmica. Prvenstveno prvo poluvrijeme gdje smo se borili i stvarno smo dokazali da smo prava ekipa. Eto, na kraju 4 razlike. Mislim, zvuči jako dobro. Mada postoji mali žal, moglo biti i bolje, ali nećemo se buniti. Mislim da ćemo to obručno prihvatiti i idemo na uzvrat za tjedan dana u Našice pokazati da smo još spremni i bolji. Ne, nismo bili kompletni, opet evo dosta problema imao trener u slaganju momčadi i kako kaže, evo cijelo vrijeme, odnosno stalno smo na putu, to sigurno ostaje od traga, ali evo pokazali ste ogroman karakter. Pa je, sigurno mislim da iz utakmice utakmicu uvijek neko otpadne, ali eto kažem, mislim da nas to krasi, ta ekipa, ta srčanost, da bih rekao kao neka obitelj, koja god da otpadne nekako nađemo zamjenu koja dobro funkcionira i mislim da nam je to jedan veliki plus. Prvo poluvrijeme je dobiveno, ali ostaje još 60 minuta u Našicama, sigurno će biti puno lakše pred punom dvoranom. Pa sigurno mislim da naša publika uvijek nam da jedan dodatan elan koji ćemo, vjerujem, jako dobro iskoristiti i nadam se da će u punom broju doći nas podržati.